Guga, vidiš da ti sad na primjer u nekom paralelnom svemiru imaš motor, mi bi sad razgledavali i otkrivali nove ljepote Hrvatske, a ne trulili u ovom divnom studiju. Divno. Pa, budući da je sljedeći prilog o bajkericama, ja mislim da si ti ta koja bi trebala imati motor i mene voziti po Hrvatskoj i pokazivati mi hrvatske običaje. A to bi bili kakvi običaji? Raspisivanje referenduma u kojemu bi se striktno definirala zajednica motora i muškarca. A dobro sad, nemoj davati određene nove ideje, jel da, nekim skupinama. Hajdemo mi pogledati prilog o bajkericama dok još nisu protuustavne. Projekt Croatia by Us pokrenule su ovoga ljeta dvije mlade bajkerice Lana i Magdalena, koje kroz svoj stil života nastoje promovirati Hrvatsku i njezine običaje. Ideja je da se dakle naprave rute, snimajući s motora gradove i manja mjesta, tako da putnici, turisti, razni znatiželjnici mogu vidjeti neku destinaciju prije samog dolaska, preko videomaterijala pogledati lokaciju na koju dolaze. Želimo predstaviti ljude u Hrvatskoj. Znači kako ljudi, kako lokalno stanovništvo živi, kako mladi izlaze van, di izlaze van, kako funkcioniraju. To je ono što mene kao turista u drugoj zemlji privlači, to je ono što ja želim, što mi želimo, u načelu da se odjev turisti privuku. Putujući od mjesta do mjesta, cilj projekta je obići sve gradove Hrvatske u nastojanju da svatko može prema vlastitim preferencijama kreirati svoje putovanje. Znači, od Dubrovnika do Pule, od Pule do Umaga, od Umaga do Osijeka, znači sve to treba jednostavno proći. Zato treba jako puno vremena, volje, benzina, guma, servisa, svega, ali mislim da to možemo stvarno napraviti. Zahvaljujući novim tehnologijama i online načinima povezivanja, Lana i Magdalena omogućuju turistima da se povežu s kulturom i zemljom koju posjećuju. Preko materijala koje produciramo ćemo omogućiti da se ti ljudi upoznaju prije samog dolaska, upravo zato da bi se napravila veza sa ljudima prije nego što neko dođe na lokaciju, jer ljepote su jedno i one su stvarno super stvar. Međutim, veza među ljudima je ono na čemu mi temeljimo zapravo ovaj projekt. Iako je projekt Croatia by Us tek u svojim počecima, ove ambiciozne avanturistice već imaju dobro razrađene planove za budućnost. Smatramo da imamo puno bolje za prezentirati, u krajnjoj liniji ono, za prodati pod navodnike turistima, nego što možda ima to jedna Grčka ili nešto drugo. Kad Hrvatsku završimo, onda možemo bilo što drugo. Ukoliko smo vas barem malo zainteresirali, krenite i vi putevima bajkerica i započnite avanturu svoga života. Zaboravio je tekst.